Dobar dan svima, gdje god da se nalazite u ovom trenutku. Evo na kraju ponedjeljka, na kraju ovog radnog dana za mene, a opet na početku tjedna, što opet negdje potvrđuje da je svaki kraj uvijek i početak. Nekako promišljam o tome kako je podijeliti svoju slabost, velika hrabrost i velika snaga. I tu promišljam kako je to jedini način da pokažemo svojim bliskim ljudima, da pokažemo božanskom da trebamo podršku i pomoć u određenim izazovima u životu, u određenim situacijama i iskustvima koja nas bole. Jer kako možemo očekivati biti podržani, kako možemo očekivati da nas drugi razumiju, da budu tu uz nas, ako nismo dovoljno hrabri doista otvoriti svoje srce, podijeliti svoju slabost i dozvoliti suzama da teku. Jer Bog nam je i dao suze da s njima lakše milujemo svoje rane, da ih iscijelimo. Bog nam je dao suze da isperemo bol iz svoga tijela i svoje duše. I kada god mi dođe da plačem, i to sam doista naučila u zadnjih 4 godine od kad sam se susrela sa tumorom u svom tijelu, kad god mi dođe da plačem, ja si dozvolim plakati. Kad osjetim da sam slaba, dozvolim si biti slaba. Kad me moja rana boli, uronim u tu bol. Dozvolim joj da boli. Podijelim to sa sebi bliskim ljudima i uvijek sam podržana božanskim, uvijek sam podržana oceanom, beskonačnim oceanom ljubavi i podrške ljudi oko mene. I da, to je doista jedini put u iscjeljenje. Srušiti te zidove koje smo sagradili oko sebe, nastojaći se u određenom trenutku života zaštititi, mičući te silne okove koje smo stavili oko svog srca i dozvoliti si hrabrost biti slabi. Dozvoliti si hrabrost imati potrebu za pomoći i tražiti pomoć i otvorenog srca primiti pomoć. To je veličina. I doista mi je život pokazao da kada god podijelim svoju ranu i svoju bol sa sebi bliskim ljudima, nikada mi se nije dogodilo da budem povrijeđena. Uvijek sam bila podržana i ti ljudi su mi pomogli da lakše i brže prođem kroz svoju bol.
i da izađem mudrija i osnažena. Evo, toliko za danas, toliko za početak tjedna. Želim vam jedan svjestan, lijepi tjedan u kojem ako treba ćete si dozvoliti biti slabi, ako će to život tražiti od vas, a ja vas grlim, ljubim i volim gdje god da jeste.